U Donjim Andrijevcima su nogometaši Tomislava u polufinalnom susretu Županijskog kupa sa 2-1 sladali Orjolik iz Orijovca. Sve golove gledatelji su vidjeli u prvom poluvremenu u kojem su Crveni sa zapadnog dijela Županije igrali, a domaći su postizali golove. Ovo je za oba kluba bila treća međusobna utakmica u ovoj sezoni i treća pobjeda sastava kojeg vodi Bernard Brnjić. U prvom susretu u jesenskoj polusezoni Tomislav je golom Ivana Tunukovića slavio sa 1-0 u Donjim Andrijevcima, da bi u drugoj utakmici u Orijovcu ovog proljeća u prvenstvu bilo 2-0 za goste, golovima ponovno Tunukovića i Dominkovića. Za Tomislav je ovo bila važna pobjeda, pogotovo nakon dva uzastopna poraza u prvenstvu u Novoj Gradiški i domaći prošlog vikenda od Požeške Slavonije. Evo, nakon dvije katastrofalne utakmice i 8 primljenih golova, odigrali smo solidnu utakmicu, nije to još uvijek na razini na kojoj smo bili prije, ali prvo polovreme dobro. Mi u ekipi danas imamo čovjeka sa pola noge, Balentović skoro u kolicima igrao i mislim da ga nije bilo, vjerojatno bi danas imali ovako spuštene glave. Ja sam već planirao neki govor za oproštaj, ali eto, održao me ovaj rezultat. Što se tiče današnje utakmice, svjesno smo, da tako kažem, Marušić ostali na klupi i onako pokušali samo dobro odigrati. Mislim da smo drugo poluvrijeme bili dobri, evo sad sam dečkima rekao, znači dobili smo dva malo onako, moram reći, glupa gola na početku utakmice, tako da to je usmjerilo cijelu utakmicu, ali evo mogu drugo poluvrijeme, sam zadovoljan, nadam se i drago mi ako su te greške bile danas, da ne budu u subotu, tako da ipak je subota u ovom trenutku u Orijovcu najvažnija. Za sastav iz Donjih Andrijevaca je 13. minuta bila sretna jer su u njoj domaći postigli vodeći pogodak. Da mu leže Orijovčani i da je njima u svakoj utakmici u ovoj sezoni zatresao mrežu, domaći napadač Ivan Tunuković potvrdio je kada je akcija krenula od Almedina Bundavice, dok je on odličan ubačaj Karla Kadića pospremio u mrežu za 1-0. Prije toga i nakon gola, Orijovčani su ti koji su imali inicijativu i loptu u svom posjedu, te je Stubičan u 15. minuti nakon kornera Stahovića mogao učiniti nešto više, ali je neugodnost blokiranjem spasio Marčetić. Nešto kasnije, u 22. minuti, Đerek je dobro šutirao iz daljine, međutim Ličanin je bio na mjestu i s odbijanjem je spasio svoju mrežu. Do 2-0 domaći su došli nakon pogreške u obrani Orijolika, koju je kaznio Karlo Kokanović u 24. minuti. Mogli su domaći u 45. minuti otići i na 3-0, međutim Tunukovićev udarac zaustavio je Herceg. Kada se očekivalo da će s 2-0 u korist sastava iz Donjih Andrijevaca završiti prvo poluvrijeme, gosti iz Orijovca smanjili su rezultat na 2-1. Igrala se druga minuta dodatka vremena u prvom poluvremenu, u kojem je Marko Kuterovac ubacio iz kornera, dok je pred domaćim golom Stjepan Stubičan u svom stilu pogodio mrežu Tomislava. U drugih 45 minuta Orijovčani su imali više pokušaja, ne bili došli do poravnanja. Tako je u 50. minuti zapaženi Robert Stahović dobro šutirao, međutim nije bio dovoljno precizan. Samo 3 minute kasnije iz daljine je pokušao i Luka Đerek, ali nije bilo opasnosti za Ličanina. Napadi i pokušaj Orijolika su se nastavili, te je u 60. minuti Ličanin odbio udarac Stahoviću, natrčao je Morber koji je loptu poslao preko gola. Od domaćih akcija u nastavku izdvojimo jedino 78. minutu i udarac Karla Kokanovića koji nije bio dovoljno precizan, te je ostalo Tomislav Donji Andrijevci Orijolik Orijovac u polufinalu Županijskog kupa 2-1. Pa najprije bih čestitao svojim dečkima, stvarno jednoj izvrsnoj utakmici što se tiče pameti pa i rezultata. Na kraju nije to bilo baš bajno, čestitam i našem stručnom stožeru na dobro pripremljenoj utakmici. Ekipi Orijovca koji su u nekoj maloj krizi, ali nije to njihova realna slika, to se i danas moglo vidjeti. Mislim da nam je ovo kruna neka kroz cijelu sezonu, to što ćemo igrati pretkolo kupa, nadam se proći pa dovesti i nekog prvoligaša u Andrijevce, jer stvarno ljudi iz sela i ljudi u upravi kluba i igrači to su zaslužili kroz cijelu ovu sezonu. Prije svega čestitke ekipi Donjih Andrijevaca na fer i korektnoj igri, čestitam i našim dječkima na zalaganju. Što se tiče utakmice, dobra utakmica, iz dvije naše greške, malo naivno, ali evo, uspjeli smo zabiti taj gol pred kraj, stisli, na kraju pokušali se svim snagama doći do tog drugog pogotka i mogućih produžetaka, ali evo, nije nas posrećeno. Oba kluba od jeseni igraće u Kupu Hrvatske.
Oriolik ima zaštićeni status i oni se uključuju od prvog kola u kojem su nositelji, dok će Tomislav iz Donjih Andrijevaca zajedno s drugim finalistom Slogom iz Nove Gadiške igrati u pretkolu. Finalna utakmica Županijskog kupa i mjesto odigravanja između klubova s istoka i zapada Županije još uvijek nije poznata.